Podsjećamo koji su uređaji, događaji i usluge ostavili trag na tržištu mobilnih uređaja, ali i na internetu. Prošla 2011. godina za mobilno je tržište bila prilično turbulentna. Operativni sustavi nastavili su bitku za korisnike. Izašle su nove verzije svih operativnih sustava. Predstavljeni su novi uređaji. Broj preuzetih aplikacija nikad nije bio veći. Dan nakon predstavljanja novog iPhone-a preminuo je Steve Jobs, suosnivač Apple-a. Zadnje što je predstavio bio je novi operativni sustav iOS 5 i iCloud, koji su donijeli velike promjene za iOS korisnike. Više od 200 noviteta uključuju novi notifikacijski centar, update putem mreže, ne više putem iTunes-a, iMessage i slično. iCloud je korisnicima donio pohranu podataka i jednostavnije dijeljenje sadržaja s ostalim iOS uređajima. Jedan od značajnijih događaja svakako je bilo predstavljanje iPhone-a 4S. Iako nije donio neke značajne promjene na samom uređaju, 4S se prodavao brže od bilo kojeg drugog smartfona. U prvom danu prodano je čak 1 000 000 primjeraka. Bilo je tu još zanimljivih i važnih događaja kada su u pitanju smartfoni u 2011. Rekao bih da je poslije objave iPhone-a najvažnija objava uređaja koji se zove Galaxy Nexus. To je prvi smartfon sa Android OS-om 4.0, kodnog imena Ice Cream Sandwich, koji također donosi značajne promjene u odnosu na promjene koje su prijašnje nove verzije tog OS-a donosili. Ice Cream Sandwich donio je novo korisničko sučelje, koje je sada intuitivnije, bolji multitasking uz bogatije widgete, koji imaju mogućnost promjene veličine. Ova je verzija operativnog sustava prilagođena i mobitelima i tabletima, a do sada smo imali Honeycomb i Gingerbread. Nije samo da su Google i Apple napravili nove verzije svojih operacijskih sustava za smartfone, već u toj areni imamo i trećeg značajnog igrača koji za sad ne čini se toliko ozbiljnim da ugrozi njihovu poziciju, ali desit će se i to u 2012. da će zapravo biti tri jake snage. Riječ je naravno o Microsoftu koji nastupa sa operacijskim sustavom Windows Phone. U 2011. je izašla verzija 7.5, kodno ime Mango, tog operacijskog sustava koji je donio prve Nokijine smartfone na nekoj od ove tri platforme u tu arenu. Naravno, riječ je o vrlo naprednim telefonima koji također po mnogo čemu konkuriraju iPhone-u i Galaxy Nexus-u koje smo spomenuli. Pad broja korisnika u prošloj godini zabilježio Symbian OS i BlackBerry. Čini se kako u narednim godinama te operacijske sustave više nećemo koristiti. Android je bio najbrže rastući operacijski sustav i prošle godine zabilježio 10 milijardi preuzetih aplikacija, dok je za iOS preuzeto 15 milijardi aplikacija. No 2011. ćemo sigurno pamtiti po prvim malignim aplikacijama. Kako stasa tržište malicioznog softvera, da ga tako nazovemo, mada to nije tržište, tako će stasati i tržište sigurnosnog softvera koje nam pomaže da se obranimo od malicioznih programa. Međutim, to je samo jedan od trendova koji ćemo doživjeti u 2012. kad su u pitanju smartfoni. Ono što je već sada vidljivo, to je rast dijagonala, dolaze u modu XL smartfoni, to su uređaji koji imaju dijagonale ekrana veće od 4,5 inča. Nekad nam se činilo nemogućim takav uređaj držati u džepu, ali njihove elegantne, tanke dimenzije, zaobljena stakla na ekranu čine ih ipak dovoljno ergonomskima da ih lako možemo nositi sa sobom, dovoljno laganima da nam ne smetaju u džepu. Trend koji nas očekuje ove godine je dolazak više jezgrenih procesora. Do sada smo imali najviše dvojezgrene procesore, a očekuju se četverojezgreni, što znači da će pametni telefon postati hardverski moćniji od mnogih računala. Gotovo je sigurno da u ovoj godini očekujemo predstavljanje novog iPhone 5. Postoje već neka nagađanja što bi iPhone 5 mogao donijeti u odnosu na iPhone 4S. To je zasigurno drugačiji dizajn, ljudi su zasićeni ovog sadašnjeg izgleda iPhone-a, on već postoji preko godinu i pol dana, budući da iPhone 4S nije donio nikakvu promjenu u izgledu. Ono što iPhone do sada nije slijedio, to je taj trend XL koji smo spomenuli. To znači da će on sigurno imati veću dijagonalu ekrana od ovih sadašnjih 3,5 inča. Donijet će vjerojatno samim time i veću rezoluciju ekrana, donijet će po svoj prilici i novu verziju iOS-a ponovno, koja će ovaj put biti nešto blagonaklonija prema trajnosti baterije.
i koja će biti daleko sličnija novoj verziji macOS-a koja se također očekuje u 2012. Trebao bi nam naš smartfon, odnosno naš iPhone u ovom slučaju izgledati gotovo identično kao naš MacBook ili naš Macintosh računalo. Prema najavama domaćih operatora, ove nas godine svakako očekuje i lanciranje dvije LTE mreže, koje će donijeti veće brzine prinosa podataka. Proizvođači mobilnih uređaja nastavit će razvijati sve bolje pametne telefone i očekuje nas zanimljiva borba za tržišni udio operacijskih sustava. Kretanja koja su obilježila prošlu godinu na tržištu mobilnih uređaja i stanje na internetu prokomentirat će kolega Dario Sušan. Je li se netko definitivno nametnuo na tržištu mobilnih uređaja? 2011. je uglavnom obilježena tom bitkom operacijskih sustava za mobilne uređaje, dakle iOS jedne i Android s druge strane. Podatke koje imamo iz trećeg kvartala 2011. su zapravo takvi da je čak nekakvih 53% novo aktiviranih uređaja da su bili zasnovani na Androidu, a samo nekih 17-18% na iOS-u. Međutim, kako tržište zapravo raste, onda i Apple tu uspijeva održati neki konstantni rast, ali ova naval Androida koju smo imali lani je vrlo, vrlo zanimljiva. Što to konkretno znači? Kakva im je budućnost? Mislim da i Apple i Google trenutno zapravo vode bitku tko će imati najrelevantniju mobilnu platformu za sljedećih 5 ili 10 godina. Utrka ni u kojem slučaju još nije odlučena, bez obzira na trenutne rezultate prodaje. Naravno da Androida u postocima ima više, puno više proizvođača proizvodi Android uređaje, ali Apple za sad još uvijek ima puno izgrađeni taj ekosustav. Meni je jedna od tvrtki koju se često ne spominje uopće u kontekstu mobilnih uređaja i operacijskih sustava je zapravo Amazon. I mislim da je Amazon tvrtka koja može Apple konkurirati po toj objedinjenosti, znači ponuda uređaja i platforma i znači sadržaj i ponuda aplikacija, knjiga, glazbe i svega ostalog. I mislim da ćemo ove godine morati malo pripaziti na to šta se događa s Amazonom i hoće li oni možda čak iskoračiti iz ovog tržišta tableta i e-book readera, možda čak i u neko tržište smartfona. Riječ je svakako o turbulentnom tržištu što se tiče uređaja i aplikacija pa i operativnih sustava. Što očekivati ove godine? Ja bih svakako pazio na to što će se događati sa partnerstvom između Nokia i Microsofta. Prva dva uređaja su praktički na tržištu, gdje nisu, pojavit će se u narednim tjednima. Djeluju prilično atraktivno, cijena jednoga je također vrlo atraktivna. Mislim da je to ono što je trebalo jednom i drugom proizvođaču i da bi ta kombinacija Windows Phone i Nokia mogla biti jedna od neugodnih iznenađenja ove godine, tim više što Windows Phone do sad nije baš postigao neki značajni udio na tržištu. Što je s razvojem mobilnog interneta i mreža četvrte generacije? U Americi polako postaju standard, a što je s Europom? Mislim da u 2012. neće vjerojatno biti nekih velikih pomaka. Mislim da ćemo vidjeti u Hrvatskoj kretanje prema komercijalnoj primjeni 4G-a, ali budući da još i uređaji nedostaju, znači i stikovi i mobilni telefoni, možda će krajem godine taj trend prelaska na 4G biti primjetniji.